Zadnjih mjeseci dosta se govori o nepo bebama, odnosno o djeci slavnih i poznatih koji se i sami bave poslom koji ih je stavio u fokus javnosti. Djeca su to glumaca, pjevača, modela ili ljudi iz tih industrija koja su dobila svoje prilike u show biznisu zbog veza koje imaju njihovi roditelji, odnosno zbog nepotizma. Najviše prašine oko ove teme diglo se u SAD-u, gdje je ovaj trend najviše izražen i sada imamo više generacija poznatih osoba čiji su roditelji, bake i djedovi također dio industrije zabave, od Michael Douglasa i Gwyneth Paltrow iz starijih generacija do Miley Cyrus i Zoe Kravitz iz mlađih. No popis nepo beba u Hollywoodu duži je nego što imamo vremena za nabrojati. Ni Hrvatska nije imuna na nepotizam. Dosta je poznatih Hrvata koji svoj uspjeh mogu zahvaliti i genima, odnosno roditeljima koji su im omogućili bavljenje glumom, plesom ili pjevanjem od mladih dana, a naravno znali su i kako stvari funkcioniraju u određenim branšama i poznavali prave ljude. Nepo beba ima u svijetu glazbe, televizije, glume, a u zadnje vrijeme i mode. Tako je jedna od trenutno najpoznatijih hrvatskih javnih ličnosti, pjevačica, zabavljačica i TV voditeljica Maja Šuput, start dobila kao tinejdžerica zahvaljujući ocu, poznatom glazbenom menadžeru Borisu Šuputu, koji joj je otvorio vrata glazbene scene. Prvo se pojavljivala u spotovima pa pjevala u grupi Enjoy i onda ostvarila zapaženu solo karijeru. Zadnjih godina je kraljica svadbi, a Nova TV ju je angažirala prvo kao članicu žirija svojih šovova, a potom i kao voditeljicu. Toni Cetinski jedan je od najpopularnijih hrvatskih pjevača zadnja 3 desetljeća, sin je pjevača Mirka Cetinskog i brat također pjevača Matea. Toni je daleko najuspješniji od njih trojice, objavio je 13 albuma s brojnim hitovima, višestruki je dobitnik Porina, a odlikovan je i redom Danice Hrvatske slikom Marka Marulića za doprinos kulturi. Poznate roditelje ima i glazbenik Matija Dedić, sin je kantautora Arsena Dedića i pjevačice Gabi Novak. Vrsni je pijanist koji se bavi džezom i suvremenom glazbom, a surađivao je i s poznatim pop izvođačima poput Severine, a nedavno i s Matijom Cvekom. Kći legendarnog pjevača Mate Miše Kovača, Ivana Kovač, najpoznatija je kao pjevačica grupe Magazin od 2006. do 2010. i s kojom je grupa u potpunosti promijenila stil, što se pokazalo kao greška, pa se Magazin brzo okrenuo starom stilu i novoj pjevačici. Kada je riječ o Magazinu za nasljednicu Jelene Rozge, prije Ivane Kovač, Tonči Huljić je u vidu imao i svoju kći Hanu, koja je tada ipak sa 16 godina bila premlada. Kasnije Hana gradi samostalnu karijeru, pojavljuje se u seriji Stella, a prošle godine udala se za starije kolegu glazbenika Petra Grašu. Zadnjih mjeseci dosta se govori o novom pjevaču grupe Parni Valjak. Mnogi su nasljednika prerano preminulom Akiju Rahimovskom vidjeli u njegovom sinu Kristijanu, koji je također glazbenik i koji gradi samostalnu karijeru. A vjerovali ili ne, i voditelj Dnevnika Nove TV mogao bi se smatrati nepo bebom. Naime, Saša Kopljar sin je hrvatske glumice i operne pjevačice Gite Sherman Kopljar, koja je najveći dio karijere provela u Osječkom Hrvatskom narodnom kazalištu, i Sašina kći Arijana bavi se javnim poslom, manekenstvom. Do sada je nosila revije za poznate modne brendove poput Diora, a o njoj je pisala i modna biblija Vogue. Kada je riječ o višegeneracijskim nepo bebama, onda moramo govoriti o obitelji Dvornik. Sve je pokrenuo legendarni hrvatski glumac Boris Dvornik. Bio je jedan od najvećih predstavnika hrvatske kinematografije, a najpoznatije uloge su mu u serijama Velo i Malo misto te filmovima Bitka na Neretvi i U gori raste zelen bor. Njegovi sinovi Dino i Dejan Dvornik odlučuju se za glazbu. Dino svakako postiže veći uspjeh i svojim hitovima Afrika jače mani jače, Zašto pravi slona od mene osvaja publiku i zaslužuje titulu hrvatskog kralja fanka. Jedan je i od pionira reality showova u Hrvatskoj. 2006. obitelj Dvornik pušta kamere u svoj dom, čime pozornost javnosti dobiva Dinina kćer Ela, koja se kasnije bavi glazbom, ali najviše je znamo kao lifestyle blogericu i influencericu na društvenim mrežama. Čini se da je svijet glume najpodložniji nepotizmu, tako brojna djeca glumaca nastavljaju njihovim stopama. Trenutno u showu HRT-a Zvijezde pjevaju imamo dvije nepo bebe. Lucija Šerbedžijak, čiji je poznatog glumca i pjevača Rade, glumila je u brojnim kazališnim predstavama te u hrvatskim i stranim filmovima. Dobitnica je 2 zlatnih arena za najbolju glumicu, 99. za film Bogorodica te 2001. za film Polagana predaja.
S ocem glumi zajedno u kazalištu Ulysses na Brijunima tijekom ljetnih mjeseci. U šovu je i mladi glumac Lovro Juraga, sin također glumca Slavka, te brat Marka, redatelja i također glumca. Lovro je velika nada hrvatske glumačke scene, a već je nagrađen Zlatnim studijem kao novo lice u kazalištu i na filmu. Filip Šovagović i Anja Šovagović-Despot djeca su renomiranog glumca Fabijana Šovagovića, koja su ostvarila zapažene glumačke karijere. Filip je između ostalog glumio u bosansko-hercegovačkom filmu Ničija zemlja, koji je dobio Oskara, a dobitnik je i 3 zlatne arene. Najpoznatija televizijska uloga mu je u humorističnoj seriji Naša mala klinika. Anja se više orijentirala na kazalište, članica je histriona i gavele, a bavi se i glazbom i spisateljstvom. Nepo bebom može se smatrati i kazališna redateljica Saša Broz, unuka Josipa Broza Tita, koji je 27 godina bio predsjednik Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Saša je u mladosti trenirala i za balerinu i na prestižnom Moskovskom akademskom koreografskom učilištu, a nakon ozljede stopala vraća se u Hrvatsku i na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu završava kazališnu režiju i do sada je režirala brojne predstave u Zagrebu i okolici, a s HRT-om surađuje na sinkronizaciji animiranih filmova. Hrvatski filmski redatelj Vinko Brešan sin je scenarista Ive Brešana i spisateljice Jele Godlar. Prvi dugometražni film je komedija s temom iz Domovinskog rata Kako je počeo rat na mom otoku, koji je dobio 3 nagrade na festivalu igranog filma u Puli 96. a kasnije je snimio i hitove Maršal i Svećenikova djeca. Kada je riječ o svijetu glume, Nepo bebe su i Jamar Bukvić, Bojana Gregorić, Hana Hegedušić, Filip Juričić, Jan Kerekeš, Buga Marija Šimić, Luka Vidović i brojni drugi. Koliko je za njihov uspjeh zaslužan talent ili upornost, a koliko obiteljske veze i poznanstva, bolje da sami odgovore na to pitanje.